kroz ovu atraktivnu demonstraciju pokazujemo kako će izgledati 5G budućnost sa VIPnetovom tehnologijom. Veseli nas da kroz prvu demonstraciju žive 5G tehnologije u Hrvatskoj možemo pokazati kako VIPnet uspješno nastavlja svoj 5G transformacijski program. Krenuli smo početkom godine ranom primjenom i testiranjem 5G frekvencija na području Jastrebarskog. Danas sa živim baznim stanicama koje pokazuju stvarnu primjenu 5G tehnologija pokazujemo kroz nekoliko vrlo atraktivnih primjera kako će 5G tehnologija u budućnosti pomagati korisniku kroz različite slučajeve autonomne vožnje, kroz primjenu robotike ili ono što nam je svima interesantno, kroz zabavu i gaming. Postignute brzine od 20 gigabita su vrlo respektabilne. Mislim da će one odigrati važnu ulogu u razvoju broadbanda u ruralnim sredinama, ne samo u urbanim kao što se 5G često predstavlja, i vjerujemo da možemo biti vrlo sretni sa performansom od 20 gigabita u sekundi koji je do sada najveći zabilježen u mobilnim mrežama. Jedna od funkcionalnosti 5G kojom se postižu gigabitne brzine za veliki broj korisnika je beamforming. Bazna stanica prati korisnika i određuje kolikom energijom treba opslužiti svakog korisnika. Isijavanje nije fiksno, već ovisi o poziciji korisnika i potrebama za brzinama. Tako recimo na moru korisnik, bez obzira u kojem se smjeru kretao, bazna stanica odabire njegovu poziciju i usmjerava snop točno prema njemu. Osobine 5G mreže su ultra niska latencija, velika pouzdanost i gigabitne brzine. To sve omogućuje u primjenu 5G tehnologije u medicini i upravljanju udaljenim strojevima. Jedan od slučajeva je sigurno u budućnosti da pacijent može ležati u bolnici u Zagrebu i da ga operira vrhunski kirurg iz bolnice u New Yorku preko 5G tehnologije. Također omogućuje se da studenti tijekom učenja koriste taktilnu ruku, robotsku i VR naočale i preko toga imaju osjet dodira kao da su na živom pacijentu. Mogućnosti iskorištenja 5G tehnologije u autonomnim vozilima su jako velike. Senzori i videokamere šalju informacije o stanju na cestama u cloud, u oblaku se procesiraju i šalju pravovremeno korisnicima kako bi mogli reagirati na opasnost. To je sve moguće zato što 5G tehnologija ima milisekundnu latenciju i time se pravovremena informacija može vratiti korisniku. 5G tehnologija omogućuje bežični VR gaming i potpuno novi način igranja. Do sada je bilo potrebno imati žicu u zatvorenoj prostoriji sa posebnim računalom za gaming, sada je dovoljno imati bežični VR set spojen u cloud i omogućeno vam je igranje bilo gdje, bilo kad, s bilo kim u svijetu.